I tu ljudi greše. Misle da je veze ili brak 50-50. Ne, brate. Brak je 100-100. Ja dajem 100, ona daje 100. Razvod je 50-50. A brak je 100-100. Znači, daš sve. I brak je s te strane podvig. A mi mislimo, nažalost, u današnje vrijeme se i to plasira kao neka vrijednost. U braku sam dok mi lepo. Dok osjećam leptirići, dok osjećam osjećanje. Ne, brate, nema šanse, ti kogodi. Znači, moraš da dođeš kući kad ti se ne dolazi kući. Moraš da je voliš i kad ti se ne voli. Kad ne osjećaš to voli je. U knjizi Stephena Covey-a, 7 navika izuzetno uspješnih ljudi, kaže, došao klijent kod psihoterapeuta, kaže, doktore, imam problem. Kaže, koji problem? Ne volim svoju ženu. Kako ne volim? Ne volim, kaže, jednostavno, ne osjećam ništa. Šta da radim? Kaže, pa voli je. Doktore, sam ti rekao da ne volim, šta da radim? Voli je, budi uz nju, pomaži je, slušaj, trudi se oko nje i osjećanje će se vratiti. E, mislim da malo više treba da idemo na tu stranu, jer nekada su se stvari popravljale, danas se samo bacaju. Koristimo se kao flaše soka. Popijem, ispijem kad sam žedan.